stvari jasne da ne mogu biti jasne. Dakle, ja ću još jedan put ponoviti jer vidim da je ovaj orkestrirani napad koji je učinjen jučer od sjednice vlade do danas, da se gotovo smatra da je stvarno neki problem sa ustavnim temeljem ili zakonskim temeljem prijedloga vlade prema Hrvatskom saboru, dakle, to je jedna laž i neistina. Dakle, prvo, Europska unija je donijela odluku, a i Hrvatska je za to glasala, da se osnuje EU misija vojne pomoći i potpore Ukrajini. Zašto to govorim? Dakle, osnovala se misija. Nije se dogovorila neka vježba koja će imati naziv, ne znam, XY2023 i koja će trajati 1, 2 ili 15 dana ili mjesec dana. Osnovala se misija koja će trajati neko vrijeme sa političkim smislom i ciljem da se zemlji koja je žrtva ruske agresije u brutalnom ratu koji traje od 24. veljače sustavno pomaže od strane Europske unije, čija je Hrvatska članica već 9,5 godina. Za one neupoznate, neinformirane, uspavane, ne znam, hipnotizirane, dobro osvijestili da smo mi članica Europske unije, da je misiju osnovala Europska unija. To je broj 1. Broj 2. Ista pravna osnova, dakle isti temelj, slične misije nekoliko puta. U našem mandatu, u mandatima ranijih vlada, odluku Hrvatskog sabora. Jučer nam je Branko Bačić rekao da je bilo 45 takvih odluka u Hrvatskom saboru. Dakle, taj očak, dakle, to sad više nije ni smicalica, to je doslovno politički očak i predsjednika i ovih njegovih oporbenih tamo jataka u saboru, koji nemaju političke hrabrosti da se izjasne da li će pomoći žrtvi agresije na način da Hrvatska participira u EU mamu, nego su se sada u nelagodi, ne znaju kako bi rekli ne, razumijete, oni ne znaju kako reći ne, uhvatili nekakvih pravnih smicalica koje ne postoje.